Utemeljena na načelima inkluzije i jednakosti, pristupačna komunikacija je koncept koja ima za cilj da svi ljudi bez obzira na razinu sposobnosti ili ograničenja u percepciji, razumijevanju i korištenju informacija imaju jednak pristup informacijama i mogućnost sudjelovanja u njihovoj razmjeni. To znači da svi ljudi bez obzira na invaliditet, starosnu dob, razinu inteligencije ili stupanj obrazovanja mogu ravnopravno sudjelovati u komunikaciji. Pristupačna komunikacija je preduvjet za uključenost osoba s invaliditetom u društveni život i kao takva zagarantirana je brojnim međunarodnim i državnim pravnim aktima, kao što su Međunarodna konvencija o pravima osoba s invaliditetom ili Zakon o zabrani diskriminacije. Međutim, iako se o njoj najčešće govori u kontekstu prava osoba s invaliditetom, pristupačna komunikacija doprinosi unapređenju položaja svih ljudi koji se iz različitih razloga suočavaju s barijerama u komunikaciji, a posebno ranjivih skupina poput starijih osoba, nacionalnih manjina, migranata, povratnika i drugih. Treba imati na umu i činjenicu da je veliki broj ljudi nepismen ili posjeduje minimalni stupanj obrazovanja. Poruka koju šaljemo da bi postigla svoj cilj mora biti prilagođena njenom primatelju kako bi je on na pravi način razumio. Ovo se ne odnosi samo na ranjive skupine, već na sve nas. Sigurno ste se i vi ili vama bliska osoba bar jednom našli u situaciji da ne razumijete sugovornika koji koristi komplicirane rečenice i stručne izraze. Na primjer, liječnika koji vam je saopćio dijagnozu, bankarskog službenika koji vas je upoznao s uvjetima kredita ili službenika tehničke podrške. Kada komunicirate, imajte na umu da postoji mogućnost da vas netko ne razumije i trudite se da komunikaciju uvijek prilagodite sugovorniku, njegovom uzrastu, obrazovanju, intelektualnim sposobnostima i jezičkim vještinama. Kako bi poruka bila razumljiva najvećem broju ljudi, uključujući osobe iz posebno osjetljivih i ranjivih skupina, potrebno je primjenjivati standarde jasnog i jednostavnog jezika. Kao što je potrebno primatelju prilagoditi sadržaj poruke, tako je važno prilagoditi i kanale komunikacije kako bi poruka uopće bila primljena. Slijepe osobe neće primiti poruku upućenu putem bilborda ili plakata na oglasnoj tabli. Gluhe osobe neće čuti važno saopćenje na radiju i neće se moći informirati zvanjem pozivnog centra. Digitalno nepismeni ljudi neće pročitati važan poziv na internetu. Sve ovo treba imati na umu kada javnosti šaljemo poruku. Dakle, da bi poruka koju šaljemo bila pristupačna, potrebno je prilagoditi primatelju ili ciljnoj skupini, njen sadržaj i kanal komunikacije. Poruke moraju biti pristupačne ako su upućene određenoj ciljnoj skupini ili široj javnosti. U suprotnom, pojedinac ili skupina je isključen i diskriminiran. Recimo ne diskriminaciji, recimo da inkluziji, recimo to jednostavno i jasno, recimo to pristupačno.